Hvala lijepa poštovani gospodine predsjedniče. U ime Kluba saborskih zastupnika HSS-a tražimo stanku u trajanju od 10 minuta kako bismo isto tako se konzultirali oko novonastale situacije vezano upravo uz jučerašnju aferu. Iako smo jučer razgovarali o tome, bio sam uvjeren da premijer Plenković ne zna o čemu se radi, odnosno da je i to za njega bilo iznenađenje. Bio sam uvjeren i mi u HSS-u smo bili uvjereni da će premijer Plenković reagirati i smijeniti gospođu Dalić. To se naravno nije dogodilo, to se nažalost nije dogodilo i dapače, premijer Plenković je stao svim svojim silama u obranu potpredsjednice Vlade gospođe Dalić koja je osmislila cijelu ovu priču oko Lex Agrokora i pljačke 500 milijuna kuna. Zato mislim da je vrijeme da se o tome jače progovori i ovo što je kolega Maras rekao, biračko tijelo ne samo HSS-a, SDP-a nego i svih ostalih stranaka traži to od nas saborskih zastupnika. Mi u Saboru smo po svim anketama ocijenjeni sa vrlo, vrlo slabim ocjenama i mislim da je vrijeme da se o tome progovori i ovdje, da je vrijeme da se određene stvari rasvijetle do kraja jer je očito sada nakon ovih mailova koji su izišli jučer u javnost da se smišljeno napravila nova pljačka poduzeća koje je dugi niz godina bilo pumpano od strane države, od strane preko razno raznih poticaja, stvoren je taj koncern koji je neslavno propao i umjesto se pustilo da propadne do kraja, država se ponovo umiješala, a ovaj puta svima nam je više nego jasno zbog čega. Umiješala se zbog toga da bi šačica konzultanata mogla priskrbiti sebi 500 milijuna kuna koristi i mislim da je to svinjarija kakva nije u Hrvatskoj viđena više od 20 godina. Hvala lijepo. Dobro.